Ćao ljudi, dobrodošli u moje prvi video. Kao što vidite, danas radim nešto o meni i pa ću da ne dužim odmah krenuti u video. Koliko imaš godina? 12 i pol, za mjesec i pol dana ću imati... Za mjesec i pol dana ću imati 13. Gdje živiš? U Grubinama, pokraj Imotskog... Pokraj Imotskoga. Sljedeće. Šta voliš raditi u slobodno vrijeme? Volim igrati nogomet, rukomet i šetati sa psom mojim. Četvrto. Tvoje najbolje prijatelje... Ko su ti najbolje prijateljice? To su mi Ema Grančić, Matea i Andrea Lovrić, sestre blizanka. Peto, koji ti je najdraži sport? Između rukometa i nogometa, malo mi je draži nogomet. Onda... koja ti je najdraža boja, to je šesto. Najdraža boja mi je svjetlo plava. Sedmo, je li voliš školu? Ne, ne volim školu. Znači, osmo, je li imaš brata ili sestru? Imam starijeg brata od mene koji je stariji od mene 8 godina. Ima 21 godinu. Deveto, je li voliš šetanje, volim sa psom ili s prijateljima, ali ne volim sama jer bude dosadno i tako to. Deseto, kakve ljude ne voliš, ne volim sebične ljudi koji te ne mogu, ne podržavaju i tako to. A sad ću vam reći zašto sam ja počela snimati ovaj video. Zato jer... neki ljudi, prije sam ovoga snimala jedan YouTube video, kanal, i nisu me uopće podržavali to. I sada sam počela na novo snimati jer, kako se to kaže, jer da vide da me ne zanima njihovo mišljenje, nego... da sama sebi mislim dobro i tako to i da se malo provedem i to je to. I to je bilo sad ovog videa, lajkujte ga, pretplatite se na kanal, šerujte, pišite u komentarima. Pišite u komentarima šta želite vidjeti i to je to. I čao ljudi, volim vas puno, čao!